polazili smo od toga da su posebno hrvatska naselja, gradovi, posebno u komponenti teritorijalne odbrane, temeljito razoružani. I da prijeti opasnost da u prvim danima rata odnos snaga bude krajnje nepovoljan, kao što je to bio i u početku rata u Republici Hrvatskoj. Prema tome, naša je pažnja bila usmjerena kada čekamo taj dan da razmišljamo o tome kako pomoći u 3 aspekta. U opremanju, u obuci i ustroju. I doista nismo dugo čekali kada je uskoro iz novog ustrojenog stožera teritorijalne odbrane iz Tomislavgrada došao apel, došao zahtjev da se pruži pomoć u tom trenutku, prije svega u segmentu topništva. Ja sam imao osobno zadovoljstvo, priliku, ja bih rekao prije svega povlasticu, kao član zapovjedništva obrane grada Siska, u tom trenutku zapovjednik vanjske zone obrane Siska, a netom prije i zapovjednik obrane Komareva, da relativno brzo, bez ikakvog oklijevanja, okupim jednu poveću ekipu svojih suboraca, redom časnika Hrvatske vojske, specijalista za pojedina oružje, recimo kao što su topnici, kao što su oklopnici, kao što je protuzračna obrana, kao što je veza, i da sa prvim ozbiljnim kontingentom sredstava koje smo skinuli sa prve crte, koja su inače bila zarobljena u vojarnama bivše JNA, da pripremimo naš odlazak u Tomislavgrad. Miljenko me Filipović potaknuo da ovdje otvoreno kažem da nismo imali u startu za to podršku, imali smo velikih neugodnosti, čak izričitu zabranu iz glavnog stožera za takav jedan potez. Ali zahvaljujući njegovom lobiranju kod tad novog ministra obrane Gojka Šuška, mi smo dobili njih da to možemo učiniti i dobili smo jedan simboličan papir od njegovog tamo pomoćnika da nam je slobodno kretanje na pravcu Komarevo Sisak, Sinj, a dalje na vlastitu odgovornost prema Tomislavgradu. Zahvaljujući tome, mi smo u noći između 12. i 13. sa dosta velikim konvojem, ozbiljnog naoružanja, o čemu ću kasnije govoriti, osvanuli u Tomislavgradu, stavili se na raspolaganje štabu TO i gospodinu Glasoviću i uz veliko oduševljenje s kojim smo dočekani, brzo smo to pretočili u zajedničku akciju na opremanju i obuci predstojećih duvanskih postrojbi. Izuzetno je dobra bila okolnost što je na čelu stožera bio Željko Glasnović, izuzetno je dobra i povoljna bila okolnost da već prije toga, prije našega dolaska, pa čak i krajem 1991. godine u Krlavicama i Gornjem Brešniku je izvršena doobuka pješaštva i na taj način pripremljeni su za predstojeće događaje. Bilo je iznimno važno i to što je već dosta dobro, solidno bila uređena crta obrane sa svom infrastrukturom s tim u vezi. Mi smo se stoga mogli koncentrirati i težište baciti upravo na obuku i ustrojavanje topništva, oklopništva, protuzračne obrane i veze, rezervarujući pješaštvo. Evo, iz ove tabele vidite da smo u tom prvom konvoju, kao i idući 6 konvoja do 6. mjeseca, prije svega donijeli, isporučili u Tomislav jednu ozbiljnu konfiguraciju topničku, gdje posebno ističem ove samohodne topove 90 mm, minobaca 120 mm, na Jutke 6 kompleta, topove T-12, protuoklopne topove, višecijelne bacač raketa Rak, mali Umbar i tako dalje. Sa vrlo besplatnom količinom streljiva i doista na temelju toga smo krenuli odmah na obuku u Šujici. Moji vrsni topnici su borci, Šprajci Krajnčević u Šujici su krenuli sa obukom jezgra, iz čega će kasnije nastati snažne topničke bitnice naše brigade. Obuka je naravno, kao što to topnicima i priliči, polazila od upoznavanja sa oružjima, postavljanjem oružja na paljbene položaje, rad na paljbenom položaju, izmještanje sa paljbenog položaja i tako dalje. Do obuke zapovjednika na osmatračnici, to znači uočavanje cilja, definiranje cilja
izdavanje zapovjedi za paljbu, gledamo ovdje profesor Topnika, izmještanje oruđa, kao i naravno računarce za uzimanje elemenata za gađanje, osposobljavani su čak i za direktno gađanje, ne sa odnosnom putajnom, nego i za direktno gađanje bunkera, utvrđenih objekata, pa čak i oklopnih sredstava. Na takvoj obuci doista jezgre topnika, Nitla je kasnije snažna topnička postrojba, ja vjerujem u toj prvoj, možda i drugoj godini najjača topnička postrojba KV. Na ovoj tabeli, ne velikoj, vidite jednu vrlo respektabilnu konfiguraciju oklopništva. Tenkovi T-55, 6 komada, oklopni borbena vozila 4 komada, a tu su pripada i ova dva samohodna topa od 90 mm. Na tome je Nitla doslovno prva oklopnička postrojba Hrvatskog vijeća obrane. Mi sva ta sredstva, nažalost, nismo imali prije bitke na Kupresu i mi smo na otprilike jedno četvrtini tih sredstava krenuli s obukom u Šuici, ali vrlo brzo se dogodio Kupres i momci, moji dragovoljci, zajedno sa našim dvojskim postrojbama sudjelovali su bitki na Kupresu. Nakon što je naša brigada vraćena na polazne položaje, ta konfiguracija je ojačana i kasnije je nastala jaka oklopnička postrojba. Protuzračna obrana, koja je odigrala, čini mi se, vrlo značajan ulogu i na ovim, na Kupreškom i Ramskoj bojišnici, ali i na širem prostoru Herceg Bosne, zapravo kretala je s od ovih područja. Samohodna protuzrakovni top od 57 mm sa 15.000 granata, dva Boforsa sa odgovarajućim količinom streljiva, posebno 6 kompleta prijenosnog raketnog protuzrakoplovnog sistema Strijela 2M bili su osnovica na koje je građena protuzračna obrana Tomislavgrada i naše brigade. Najveća skupina mojih dragovoljaca, njih skoro 15 koji su specijalisti bili za protuzračnu obranu, odmah je po dolasku krenula s obukom posada domovinskih za oruđa, izviđanje teren, određeni su položaji za postavljanje protuzračne obrane. Instalirali smo veliku planšetu, to može biti iznimno zanimljivo, koju smo preko repetitora na Dušnici, koji u to vrijeme još nije bio raketiran, uvezali u sustav protuzračne obrane Hrvatske, tako da smo mogli pratiti avionalete protivničke sa svim ovim podacima kojim je raspolagala naše snage u Hrvatskoj. Nakon što je taj repetitor u koordinaciji sa štabom TO, iz Slovenije smo nabili novi manji repetitor koji je pokrivao šire područje grada područje Tomislavgrada. Nakon obuke i postavljanja ovih položaja dogodio se Kupres, ova konfiguracija i obučene postrojbe sudjelovali su i to dosta uspješno na u toj prvoj Kupreškoj bitci, gdje su i nanijeli sasvim određene gubitke u protivničkoj konfiguraciji, a kasnije, nakon nažalost pada Kupresa i raketiranja Gruda, ta dragovoljačka postava pomagala je u Gruđama, Livnu i Posušju u instaliranju njihove protuzračne obrane i naravno najviše u zoni odgovornosti naše brigade. Ova oruđa koja vidite ovdje i njihova upotreba osujetili su premoć srpsku na nebu i osigurali ravnotežu u kontroli prostora. I mislim da ta protuzračna obrana Tomislavgrada se lijepi posebno Sustav SB ovdje vidite jednu konfiguraciju koja je otprilike ekvivalent za potrebe jedne cjelokupne borbe. Omanja skupina mojih suboraca koja je došla ovdje, krenula je sa obukom, formirala je glavni centar veze i 10 izdvojenih centara veze. Sva ta mjesta bila su uvezana sa žičnom vezom konjskim telefonima i odgovarajućom centralom, ali i utuplana sa radio vezom. Ti isti vezisti
uvezali su i sustav protuzračne obrane i onaj raniji repetitor i ovaj novi koji smo instalirali. Pješaštvo koje je ovdje bilo znatno organizirano i ustrojeno, čini mi se da smo skrbili sa značajnim sredstvima od ovih novacača 82 mm, 62 mm, osama, zojama, respektabilnom broju, beslisanim tokom, puškom i trljezima, nevelikim brojem pušaka, jer je ovdje bilo dosta tog tipa naoružanja i doista znatnom količinom mina, samo metak 79 i metak 767, preko 200.000 komada i više stotina mina, granata i tako dalje. Postoji još jedan segment, inženjerija i logistika, gdje smo minsko-eksplozivnim sredstvima osigurali našu inženjeriju dovoljne količine, bez obuke, jer naša inženjerija taj promislila doista je bila vrhunska. Ja zaključno mogu reći sljedeće. Dio ovih komaka koji je došao sa mnom ovdje, uzeo učešće borbama na Kupresu, dio topnici, tenkisti i protoavionci, dio njih je hladnije ostao u brigadi kraj Brunstva, koja se kasnije stasala u veliku postrojbu, kao što su isto pripadnici protuzračne obrane, posada Raka od DDR-a. Dvojica momaka su poginula na ovim našim ratištima. Jedan od te iste poslije kasnije preuzeo zapovjedanje brigadom iz Jajca. Na malenkosti jedno vrijeme na Ramskoj bojišnici bila načelnik brigade Karl Tomislav. Zaključno mogu reći i to da nismo mi jedni bili dragovoljci koji su došli na ovo ratište i Duvanjsko područje. Vidim ovdje rektora Šunića, pa mi je svakako želim istaknuti da ja sam tada bio glavni tajnik sveučilišta u Zagrebu. Mi smo sa sveučilišta u Zagrebu spremili jednu studentsku grupaciju koja je dragovoljno došla ovdje. Evo jedan od vođa te ekipe, tamo ga vidim sjedi. Ali i u svim našim vojnama veliki dio su učinili momci koji su iz drugih hrvatskih postrojbi došli na ovo ratište. Neugodnosti koje su nas pratile ostale su u drugom planu. Najbitnije je to što nas je činilo ponosnim, što smo braneći ovaj prostor, branili svoja ognjišta i branili Hrvatsku i jedini suverenitet. Taj nas možda drži danas i hvala vam na stanke. Pozivam Gabriela Minuća da uzme riječ, a njegova je tema uloga i humanitarni rad centra. Pozdrav svima prisutnima i organizatorima zahvala. Ja sam malo drugčije naslovio ovo svoje izlaganje. Svećenici Duvanskog dekanata u Domovinskom ratu, humanitarni rad, pomoć inozemstva, zbrinjavanje izbjeglica u Tomislavgradu. Vrijeme prije rata. Rat i crkva, dva imena i pojma koji se nikako ne bi smjeli dovesti u vezu. Tako bi načelno bilo. Međutim, načelno je pravilo, a život često pravila i zakone gazi i ne uvažava. Tako i ovaj put. Što je organizator ovog okruglog stola želio očekivao da na ovu temu ja nešto pametno reknem? Ne znam. Znam samo jedno. Niti sam želio rat, niti ga poticao, ali dogodio se. Moja muka bila najteža, što sam u tom vremenu bio ljudski i pravno rečeno prva osoba u crkvi u Duvanjskom kraju. Bio sam župnik i dekan Duvanjski, povrh toga gvardijan Tanjevačkog samostanog Tomislavgrada. Kućeš gore, htio ne htio, preko tebe se sve lomi, a što je bilo najteže, politička vlast kao da i nije postojala, barem ona viša. Općinska je koliko toliko bila. A naš narod navikao da mu je uvijek najsigurnije utočište izvor informacije u samostanu. Razumljivo da je u tim teškim vremenima očekivao pravu riječ od gvardijana Fedala. A neka mi oproste tadašnji voditelj općine, rijetko sam dobivao od njih prave informacije. Ništa novo.
što bi se crkva bavila politikom. Kako onda, tako i danas. Sustavi se mijenjaju, a crkva im zatreba kad zatreba. Dobro se sjećam demokratskih promjena koje su jednako hrvatski narod doticale i u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Pojedini su svećenici emotivno bili silno u to uključeni. Čelnici svih hrvatskih stranaka dolazili su u Dubno sa željom da budu okrunjeni kao novi hrvatski kraljevi. Niti na jednom promidžbenom stranačkom skupu nisam sudjelovao i svim svećenicima sam savjetovao da isto čini. Znam da me neki nisu poslušali, njihova odluka. Nijednu stranku u crkvi nisam promovirao. Neki pročelnici stranaka tada su mi strašno zamjerili. Vjerujem da su se danas otrijezili i priznaju da sam bio u pravu. To je bila takva prijeratna klima u Dubnu. Osobno sam bio stava, svaka hrvatska stranka je moja i svaki član bilo koje hrvatske stranke je moj vjernik i župljanin. Zato sam se kao čelni čovjek crkve u tom vremenu tako ponašao. Potom predratna vremena toliko. Prvi prognanici u Dubnu, Uskrs 1991. Plitvice pogibija Josipa Jovića, Egzodus, izbjeglištvo hrvatskog puka iz područja Slunja. Naša općinska služba organizira prijevoz oko 500 prognanika iz Slunja u Tomislavgradu. Naša župa i samostan aktivno su uključili da što prije i kvalitetnije udomimo naše prognanike iz Slunja. Odaziv vjernika bio je iznenađujući. Prognanici su svi bili vrlo brzo smješteni u naše vjerničke kuće i tih dana su se osjećali stvarno svoji među svojima. Moram priznati i sreća je da nisu dugo ostali u Tomislavgradu, jer su svi odselili k svojima diljem Hrvatske. Hvale je vrijedno da i dan danas pojedine obitelji iz tog vremena održavaju prijateljske veze s obiteljima u Dubnu i to je divno svjedočanstvo. 1991. posebno je obilježena po dijelu zaustavljanja tenkova bivše JNA. Istog dana tenkovi iz Mostovskog garnizona zaustavljeni su u Pologu, a tenkovi iz Banjalučkog garnizona zaustavljeni su u Šuici. I jedni i drugi, tamo su isti cilj, doći do Splita i tako presjeći Hrvatsku. Naši ljudi su organizirali i stvorili prepreke da tenkovi iz Banja Luke zaista nisu mogli dalje proći. Zapovjednik jedinice general Uzelac tako mi se predstavio. Pitao me tu večer, opet ko vam je ovako strateški osmislio zaustavljanje našeg prolaza? Odgovorio sam mu po prilici, imamo mi više pameti nego što vi mislite. Svih važnijih datuma se zaista ne mogu sjetiti, moj je propust što i nisam pisao. Ali jedan za mene veoma važan susret 1991. ne mogu zaboraviti niti prešutjeti, pogotovo u ovoj kući Matice Hrvatske. Obnavljanje djelovanja Matice Hrvatske u Dubnu. Predsjednik Matice Hrvatske Vlado Gotovac predsjeda skupštinu u kinodvoranu Tomislavgradu. U to vrijeme posve je bilo normalno da se skup obrati župnik, gvardijan i dekan. U svom veoma kratkom obraćanju nazočima, kao ravnatelj naših ognjišta, obratio sam se Vladi Gotovcu pitanjem. Znaš li ti, Vlado, gdje ti je knjiga Slučaj lijeve ruke? Slegnuo je ramenima i tiho procjedio, vjerojatno je propala. Tu knjigu Slučaj lijeve ruke Vlado Gotovac je pisao na kozetskom papiru u zatvoru preko žene i rodbine Slava Ivana. Raferdo Vlašić, urednik naših ognjišta, čovjek velikog rizika, uzeo je te tekstove i odlučio izdati knjigu. Sve je pripremio za tisak, predao riječku tisku. U međuvremenu Raferdo je zatvoren, Jani kriv dužan, 1981. Preuzimam skrb o našim ognjištima, evo sve do danas. Sljedeće 1981. godine otišao sam kod direktora riječke tiskare, ime mu nisam zapamtio, moj propust, i upitao ga imaju li naša ognjišta kakvih dugovanja prema tiskari. Odgovor je bio po prilici. Nema dugova, ali ima nekoliko naručenih knjiga, veli direktor i nastavlja. Da sve knjige mislim da nema problema, jedino u ovom trenutku ne bih vam preporučio da tiskamo knjigu Vlade Gotovca Slučaj lijeve ruke, jer Vlado je ponovno u zatvoru. Predlažem da ovu knjigu otisnemo u Kunzurku i da je sačuvamo za neka bolja vremena. Prihvatio sam prijedlog tadašnjeg direktora riječke tiskare i taj otisnuti primjerak Gotovčeve knjige Slučaj lijeve ruke predao sam Vladi
na tom skupu u Tomislavgradu. Vlada je plakao kao dijete. A kako i ne bi? Ovo ispričak tek usputno kao jednu anegdoticu iz života naših ognjišta. Ratna psihoza 1991. u Duvnu je bila svakodnevna. Istina je da su se svećenici, koliko je meni poznato, bio sam dekan, nisu previše miješali u ratnu problematiku. Znam da su svi svećenici sa simpatijama pratili vježbanje mladića, ratnim disciplinama pod vodstvom Željka Glasnovića. Osobno nikad nisam pohodio tu prostojbu, ako je to grijeh, rado ću se pokajati. Svjedok sam velikog broja mladića koji su me pitali da savjet bili išli u Hrvatsku, da je brane od neprijatelja. Što sam im savjetovao, neka ostane i dalje moja tajna. Početak rata u Bosni i Hercegovini. 1992. Svaki dan sve je bilo jasno da će rat biti u našem kraju. Zajednički Hrvati i muslimani te godine zbijaju redove i pokušavaju napraviti obranu od neprijatelja. Moram priznati, sve do 1992. godine održavao sam kontakte s pravoslavnim parohom Brankom Zelenom. Te godine su posve prestali. Susret. U ožujku 1992. započela je redarstvena akcija na Kupresu. U toj akciji neki vojnici, o toj akciji ja sam vojnici neka govore. Kao svećenik znam da se nisam složio s odlukom tadašnjeg stožera da u bivšoj gimnaziji, puku poznatoj školi časnih sestara, naprave zatvor za zarobljene Srbe. Tu je bio zarobljeni i rečeni svećenik Branko Zelen i pismeno sam stožeru uputio svoje protivljenje. O njihovom odgovoru ne bi govorio. Tih kriznih dana doslovce posve je iselila moja rodna Šujica. Zadnji koji su izišli bili su župnik Franja Mamić i kapelan Martin Braninić. Naselili su samostan u Tomislavgradu. Odstupili su točno kako sam im kao vardijan zaporio. Hvala im. Nešto svijeta iz Šujice naselilo se u duvanskim župama, a većina je otišla u Hrvatsku jer više Šujičana ima u Zagrebu nego u Šujici. Solidarnost vjernika u ovom vremenu bila je prevelika. Zaista nije bilo potrebe za nekom karitativnom intervencijom. Ali ratna psihoza svakodnevno bila sve veća. Stariju četvoricu svećenika odvezao sam na Hvar, ostali su se preselili u podrum našeg samostana radi granatiranja. Jedino sam ja ostao na Katu, ne toliko iz hrabrosti, koliko iz odgovornosti, jer ipak je neko trebao paziti na kuću. Ja sam morao. Prognani Jajčani u Duvnu. Koncem listopada jedne noći, prije zore u svanuća, probudio me neki metež u samostanskom dvorištu. Ustao sam iz balkona, vidim mnoštvo svijeta. Zbog opasnosti vanjske rasvjete nije bilo. Obukao sam se sišao u dvorište, među to nepoznato mi mnoštvo. Čim sam se pojavio u habitu, svi su nagrnuli k meni i svih usta skoro ista molba ujače, samo nam vi možete pomoći. Saznajem da su svi iz Jajačkog kraja, da jajce palo, da su se razbježali na sve strane. U Tomislavgradu su i stigli po preporici svojih čelnika i fratara. Tvrdili su da ih je u Tomislav stiglo više od 10.000, ne znam. Čim se razdanilo, kao vardijan i dekan, hitno sam pozvao sve župnike na sastanak da vidimo što možemo učiniti za ovaj naš prognani narod iz Jajca. Svi su župnici došli na sastanak i vidjevši to mnoštvo nezbrinutog naroda, ponudili se da će odmah svojim župama pozvati svijet da ustupi slobodne prostore, da ovaj svijet dobije barem krov nad glavom. U roku nekoliko dana svi su prognanici bili pod krovom. Neki su odmah tražili da im osiguramo prijevoz u Hrvatsku kod rodbine, što sam i učinio. Ne znam i nisam pisao koliko sam autobusa platio da mnoštvo prognanika otputuje Hrvatsku. Naš telefon u samostanu stalno bio zauzet. Nisam mogao odbiti svijet da se javi svojima, da su živi i da nisu. Sjećam se tog mjeseca, račun za naš telefon nosio je nekoliko tisuća maraka. Sreća da na to nisam obraćao veliku pozornost, da narod je bio preći od svih troškova. U prvo vrijeme, možda par mjeseci, naši su vjernici i svećenici u Duvanjskom dekanatu materijalno sami se skrbili o svojim pristiglim gostima u navodnicima. Kako je vrijeme odmicalo, postali smo svjesni da se moramo i karitativno organizirati, da ovom prognanom svijetu pomognemo. Vijest o tolikom broju prognanika u Duvnu proširila se u svijetu. Zahvaljujući i našim ognjištima, našim fratarskim poznanstvima, vrlo brzo su počele pristizati pošiljke pomoći iz Njemačke, Austrije, Hrvatske, Kanade
tako dalje. Odmah se zadužio svog zamjenika vikara samostana Prabaranina Musu da organizira rad našeg dekanatskog karitasa. Svi župnici iz našeg dekanata bili su dužni svakog mjeseca dostaviti nam popis obitelji koje trebamo pomagati. Logično, prognanici su imali prednost, iako nismo zaboravili ni siromašne obitelji iz našeg kraja. S vozilom naših ognjišta svakog mjeseca u sve župe odvozili smo namirnice, te su obitelji u tim župama smještene mogle barem siromaški preživjeti. S neugodom moram priznati da nam službeni biskupijski Caritas nikada nije dostavio neku poštu. Najviše nas je pomagala ustanova Međugorje Mir iz Splita s pokojnim fra Leonardom Orečom na čelu. Velika nam je pomoć u humanitarnom radu bio frater iz Jajca, Marko Sara, koji se zbog tolikog svijeta iz Jajca naselio u naš samostan u Tomislavgradu. On je poznao sve obitelji i često je znao savjetovati kojoj obitelji treba više pomoći, a kojoj manje. Samo njegovo prisustvo u našem dekanatu prognanicima iz Jajca poticala je nadu, povratak, što je za njihovu ranjenu dušu bilo veliko olakšanje. Kad smo se koliko toliko navikli na naše prognanike iz Jajca, što smo mogli da im život u Duvnu bude koliko toliko ponošljiv, došlo je do sukoba između Hrvata i muslimana. Stigli su nam novi prognanici iz Bugojna, većina se smjestila kod svoje rodbine, ali oni su trebali materijalnu pomoć, što smo i učinili. Zbog prekida svih veza i osobni i žičani, mnogi su mi svećenici središnje Bosne znali preko Umprofora poslati kod kakve zamove. Nekoliko je stvarno zanimljivih, pa ih navode. Rajanko Ljubos, župnik iz Bugara, preko amerikanskog svećenika engleske postrojbe u Tomislavgradu, molim me po prilici ovako. Mi smo ovdje u Bugojnu postoje blokirani. Ako možeš, ovaj svećenik voda nam je pomoći, pa nam pošalji koji litar vina i hostija da možemo misu slaviti. Ovdje nas je 7 svećenika iz bugarskih župa. Zajedno smo, ako ti je ikako moguće, pošalji nam koje kilo duhana i papirića da odnesemo našim zatvorenicima na stadion Iskre. Ima ih puno, a i jedan dim bio bi za njih veliki dar. Jedna teška bolesnica od srca moli da joj pošalješ lijek na Vele. Otišao sam u Hercegovinu, kupio 20 kg duhana i više tisuća papirića i svaku kutiju duhana zamotao najlonom da ne bi Umproforci osjetili miris. 6 plastičnih boca od 2 litra vina spremio si im i nekoliko tisuća hostija. Sve to predao Nikolu svećeniku koji ih je posve sretno izručio. Pred Božić 93. malo prije nego će Bijeli put krenuti u Novu Bilu, župnik Travnika Pavlo Nikolić po nekom djelatniku iz Umprofora šalje mi pismo u kojem me moli da mu pošaljem neki katolički kalendar da se zna rabati koji su sveci, da mu pošaljem koju vina da bare za Božić može slaviti misu. A dobro bi bilo ako i hostija nešto pošalješ. Ispunio sam mu molbu i više nego što je tražio. Bijeli put u Tomislavgradu. Svi vama poznati pothvat Bijeli put za Novu Bilu, pred Božić 93. puni oduševljenja put je od Zagreba do Tomislavgrada. Tu je zastoj. Lako je prijeći put preko planine do Rame, a kako dalje? Naš samostan je puna 2 dana bio logistička baza za 200 ljudi. Naš Ferdo Bašić, Rubijaš, Klijete Salijom i Zebedgovićem iz zatvora u Foči, u mojoj sobi više puta telefonski moli Aliju za nesmetan prolaz, konvoja Bijeli put do Nove Bile. Sutradan opet na telefonu Alija i Ferdo. Čujem dobro Aliju. Ferdo, zadužio sam generala Alavića da vas osigura nesmetan prolaz. Dobro je osigurano. Polovicu pomoći su zaplijenili, jednog vozača ubili, a većina vozila mecima izbušena. Pa ipak Bijeli put bio je zarobljeno svijet u Lavšanskoj dolini, veliki postrek da ustraju u borbi i znam da nisu zaboravljeni. Zato sam ponosan na Bijeli put što sam moralno i materijalno koliko se tražilo od mene sudjelovao u tom plemenitom dijelu. Ne mogu prešutjeti radi istine, pa i povijesti od ravnatelja našeg doma zdravlja u vrijeme rata pokojni Andrija Budelj izvrsno je organizirao ratnu bolnicu u Tomislavgradu, tako čujemo struke. U svemu njegovu djelu naš samostan mu je bio stalna podrška.
pa čak i materijalno, ali to nek ostane za moju dušu. Nastavili smo sve ekipe liječnika iz Splita, Pule, Rijeke, Zagreba, barem koji put u Gospiću samostanu, ako nisu imali hitnih posla u bolnici. I tako sve do oslobođenja. Taj pohod samostanu bio je u vremenu rata trenutak osvježenja i ohrabrenja. To mogu potvrditi dr. Škegro, dr. Zanović, Kovač, dr. Zubac i ostali. Neka mi oproste što sam zaboravio sva imena i prezimena. Tako se radujem kada me neki liječnici rata prepoznaju, jave mi se posve normalno, svi su oni mlađi od mene, a ja sam habitom jedini zabilježen. Svim liječnicima iz Splita i Zagreba koji su bili u ratnoj bolnici u tom sam gradu, do neba sam zahvalan za mnoge pomoći zbrinjavanja naših bolesnika u Zagrebu i Splitu. Naša svećenička skrb za vojnike. Svjesna sam da su neki ljudi u vojsci, pa i u mojoj Franjevačkoj zajednici, nisu slagali svojim stavom odnosa prema postrojbama na bojišnici. Osobno sam bio stava i danas sam, da je vojnu pastoralnu skrb treba ustrojiti biskupski ordinarijat u Mostaru, a ne kako se kome prohtjelo. Za oslikavanje tog bezakonja jedne večeri, 23 sata noći, zvoni mi na samostan određeni dužnosnik, ime je meni poznato, da je spominjao, i veli u ime naroda zapovijedam, trebaju mi dvojica kapelana za vojsku. Odgovorio sam u ime naroda, o duhovnim potrebama svoga naroda, mi se brinemo, nisam mu otvorio samostan. General Miljenko Filipović je svjedok da sam mu jasno rekao da svu duhovnu skrb naših branitelja, naš dekanat je uvijek spreman i stoji vam na usluzi. A da baš svećenici skaču po rovima prve crte bojišnice, mislim da nije primjereno. Tako sam ja kao dekan odgovorio. Jer sam i bio u pravu, vrijeme će pokazati. Ili je već pokazao da sam bio u pravu. Znam dobro da su nam neki svećenici uvječali na naše prostore i samo pravili nered. Neki, nažalost, danas i nisu svećenici. Kakve su gluposti baš ti svećenici napravili, dokaz mi je da je moj stav bio ispravan. Priznajem da sam nekim svojim stavima bio pomalo tvrdoglav i nepopustiv. Ali što vrijeme više odmiče, sve sam više sigurniji u svoj stav. Dobro se sjećam, 1993. duvanski hođa ima Omer Kozić veli, bojim se za familiju, moram se ukloniti. Nudim mu, sklonit ću ti obitelj u Hrvatsku, ali ti ostani sa svojim narodom i ako se toliko bojiš, dođi kod mene u samostan. Ipak je otišao u Švicarsku, nakon nekog vremena zove me, je li mi džamija na uzgor? Odgovorio sam mu, tvoja džamija je srušena tvojim odlaskom. Naša duvanska džudža džamija i danas je na uzgor. Odgovorio sam u stilu njegova pitanja. Ponosan sam i to pripisujem svim našim dunjancima, da u svim ratnim nesuglasicama niti jedna cigla s kuće muslimanske u Dugnu nije stradala. I za zločin, slučaj zločina pogibije muslimanske obitelji u Mokronagama, smatrao sam da je to više komšinski ili hrvatski rečeno susjedski obračun nego međunacionalni, što je međunarodna zajednica prihvatila kao ispravno. Zapovjednik UNPROFA, pukovnik Bauer, Englez, napisao je izvješće za Ujedinjene narode o tom slučaju, donio je meni da pregledam to, pitam je si zadovoljan, rekao sam, ja ga ne bolje napisao. Nikada se neće pomiriti i 100% sam u pravu da su Hrvati srušili džamiju Stipanića. Kad se to dogodilo, OSC dolazi po mene u samostan da idem s njima na uviđaj. Odbio sam i rekao, ja ću ići sam. A oni mi vele, zar smijete vi ići sami? Otišao sam i prije njih stigao do džamije. Sreo sam hođu Dževada Hadžića, rođenog Stipanićanina, izrazio mu negodovanje i upitao kad se sve to dogodilo. Po njegovom odgovoru, oko 21 sat navečer. A oni su 20 sati bili na molitvi. Vidim da je minaret od eksplozije pao po kući, pa pitam hođu Hadžića kako su mu žena i djeca to preživjeli, a on hladnokrvno odgovara, oni su spavali. Svaka čast, u Dugnu ni kokoše ne spavaju, ta vrijeme u 21 sat. Kasnije sam saznao u selu da hođena žena i djeca uopće nisu bila tu. Svakom objektivnom pametnom ne treba previše dokazivati. Stipanički muslimani vrlo brzo su izgradili novu i bolju džamiju.
Bio sam na otvorenju i pred nosom naših muslimana, pred imamima, ne znam puno je bilo, i pred mosarskim muftijom poznatim Smajkićem otvoreno sam rekao: žao mi je što se ni do danas nije otkrio zločinac koji je srušio minaret stare džamije. Nije bilo komentara. Ponosan sam također da sam u jednom trenutku zaštitio i pravoslavnu crkvu Tomislavgrada. Čak sam, zahvaljujući jednoj pravoslavki, sačuvao parohijalne matice, jer se ona bojala čuvati u svojoj kući. Nakon nekog vremena predao sam ih našem biskupu Ratku, a on je, zahvaljujući njima, od episkopa Atanazija Jevtića iz Trebinja isposlovao da je oni vrate mnoge matice naših župa iz istočne Hercegovine. Zaključno. Kako su svećenici našeg dekanata Dubrajskoga za vrijeme rata obavljali svoje svećeničke i domoljubne dužnosti, najbolje nam je priznanje i nagrada to što se nakon oslobođenja Jajca u rodni kraj obratilo više od 5000 Jačana koji su boravili u našem dekanatu. To vam je polovica danas prisutnih Hrvata na Jajičkoj općini. Hvala. Više od pola sata s našim rasporedom trajemo sada stanku 15 minuta, pa vas molim da